Znate i sami da smo već nekoliko puta istaknuli da nas zanima, dakle, EMA, imamo EBU i EMU, nas zanima u ovom kontekstu EMA, radna skupina koju vodi ministar Kujundžić se sastala, pokušat ćemo napraviti jedan vrlo kvalitetan prijedlog. Međutim, 21 članica je zainteresirana za tu agenciju. Danas ćemo razgovarati o nizu, možemo reći, procedura, kako doći do rješenja, kako bi se izbjegla veto situacija. Za Hrvatsku je to bitno jer smo jedna od novih članica na svom teritoriju, nema niti jednu agenciju do sada. Slovenski premijer je najavio da će razgovarati sa svima bilateralno arbitražno. Da li vi imate neku takvu strategiju i da li ćete se s njim sastati možda? Pa naravno da ćemo se vidjeti. Miro i ja razgovaramo na margini svakog Europskog vijeća. Ja sam jutros bio na samitu EPP-a, prezentirao svim kolegama, bilo ih zaista jako puno tamo i oni koji su danas ovdje i oni koji su bili u opoziciji ili su u nekoj koaliciji, znaju za informaciju da će arbitražni sud donijeti svoju presudu 29. popodne i vrlo jasno sam prezentirao hrvatski stav koji je poznat, dakle, od sredine, odnosno od kraja srpnja 2015. konsenzualno usvojen stav Hrvatskog sabora, Hrvatska izašla iz arbitraže i njena konačna odluka za nas neće biti obvezujuća. Ja očekujem da će biti jako puno živahne atmosfere u medijima, ali ozbiljne smo susjedne države, prijateljske zemlje, imamo otvoreno pitanje. Išli smo u dobre vjeru arbitraži, to nije uspjelo, nažalost ona je nepovratno za nas kontaminirana. Mislim da je argument dovoljan da su tadašnji Slovenije postavljen sudac i slovenska vjetnica sami dala ostavke, dakle to je za nas case closed, ali ostajemo otvoreni za nastavak razgovora i u konačnici u nekom drugom okviru rješenje otvorenog pitanja granice. A u slučaju da je Europska komisija, što je ranije naznačivala da bi mogla, odluči priznavati tu odluku arbitražnog suda u dijelu koji se odnosi na primjenu nekih europskih propisa gdje komisija ima neku malu, ali ipak neku nadležnost, u kakvoj poziciji će se naći Hrvatska koja ne priznaje tu odluku, a Slovenija i Europska komisija, kako reći, pretpostavljamo priznaje? Vi govorite o hipotetskim pitanjima, dakle za nas je arbitraža pitanje granica, bilateralno pitanje, to je pitanje međunarodnog prava, samo nekim manjim aspektima ovo na što vi aludirate, ne znam, varstvo i tako dalje, može se odnositi na Kinu. Ali ovo je predominantno pitanje međunarodnog prava, dogovora dviju strana i odabira foruma na kojem se to pitanje rješava, naša pozicija je nepromijenjena. Ljudi koji imaju problema sa ovrhama traže zapravo da vlada do vjetne stanke donese zakon kojim bi se primjerice išlo više u korist tih ljudi, da se javni bilježnici izbace iz cijelog postupka, da se prolongira ili moratori stavi na te kredite. Da li je to uopće realno? Dobro, evo imala je i predsjednica Republike jedan vrlo kvalitetan okrugli stol, tamo su sudjelovala dva ministra u vladi, razgovaramo o tom problemu. Govorili smo o tome tri izbora u našem programu, nastojat ćemo naći rješenja gdje bi se podigao cenzus onoga dijela primanja koji ne bi mogao biti ovršen, pitanje jedne nekretnine, ako se i to nažalost dogodi, onda eventualno nalaženje rješenja da država pronađe drugi smještaj onima koji bi bili ovršeni. U svakom slučaju naći ćemo rješenje koje socijalno osjetljivo.